Grad Dubrovnik odlučuje pomoći osnovnoj školi Marina Držića u nabavci novog kombija u vrijednosti od 220 tisuća kuna. Ušli smo ponovno ovaj jedan aranžman zajednički sa školom, sa ministarstvom, resornim ministarstvom znanosti, obrazovanja i športa. Grad Dubrovnik osigurao u rebalansu proračuna iznos od 160 tisuća kuna kojeg smo transferirali osnovnoj školi za kupnju navedenog vozila. Malo je reći kako je kombi prijeko potreban za školu koju pohađa 40 djece s posebnim potrebama. Od kojih se 14 djece svakodnevno prevozi do škole i nazad. Relacije su od grada do Cavtata i od grada do Orašca. Tako da nam je to od velike važnosti da postoji kombi. Iako se prometna nesreća dogodila prije mjesec dana, samo 10 dana škola nije imala organiziran prijevoz, nakon čega su pomoć priskočili roditelji. I činjenici da je jedan gospodarstvenik se odlučio dati vozilo na korištenje školi kako bi mogli ovaj prazni period popuniti i kako bi imali adekvatno vozilo za prijevoz djece. Novi kombi zasigurno će uljepšati božićno vrijeme učenicima škole.